Opatija pripremila bogat program za najmlađe. Jutro bez kiše za šetnju iskoristili brojni posjetitelji. U Bribiru održan drugi festival posvećen tradicionalnom jelu, Bribirskom prisnacu. U organizaciji Liburnija Classic kluba na Slatini predstavljeno 50 oldtimera. Na Kvarneru i Ugorskom kotaru sutra pretežno oblačno s povremenom kišom, kasno poslijepodne razvedravanje. Od uskršnjeg zeca do plesa. Na uskrsni ponedjeljak Opatija je vrvila posjetiteljima, a za svakog se moglo pronaći nešto zanimljivo, posebno za one najmlađe. Oslikavamo lice za uskrsni ponedjeljak i uskršnji motivi su naravno na repertoaru. Ili zeko, ili ovako cvjetići, uskršnja jaja, crtam košarice. Djece je puno, a osmijeh neizbježan. Jako su zainteresirani. Čak i dečkići vole ove uskršnje motive. Svi su baš full sretni, pogotovo kad se pogledaju u ogledalo. Posebnu šminku dobila je Gita. Ja sam željela uskršnje jaje. Sviđa kako ispalo. Da. Dodatno veselje izazvalo je druženje s uskrsnim zekom i opatijskom damom. Danas evo uveseljavamo djecu i odrasle, ali prije svega djecu. Želimo malo program napraviti da uveselimo ljude i da bude neki događaj i ugođaj za uskrsni ponedjeljak. Na današnji dan svima poručuje jedno. Da svi uživaju u trenutku u kojem žive i da budu sretni i radosni i da dožive taj trenutak jer ne traje vječno. A svaki trenutak najljepše je provesti s onim najbližima. Uskrs smo proveli u obitelji kao i obično, znači to je bio taj jučerašnji praznik. Danas nam je ovako više dan za šetnju. Nadamo se da će nam vrijeme dozvoli da još to budemo sat, dva prije kiše. Neki su Opatiju posjetili samo zbog Uskrsa. Jedan od njih je Marko, koji je došao iz Slavonskog Broda. Mi prakticiramo svake godine za Uskrs. Ja i supruga dolazimo tu 3-4 dana. Ovaj put ostajemo 7 dana. Jednom se sviđa. Došla sam sinoć. Od kuda? Iz Slovenije. Sviđa, meni fino. Od Volovskega, pa tamo ideš pješke, pa nazad. Pa super je. Spekla sam kolač. Dva kolača, mak, orah i to. I jaja, to mora biti. Opatija i ove blagdane dokazala da je dobar domaćin, a sukladno s dolaskom proljeća od 15. do 21. travnja svi posjetitelji moći će uživati u Floral Weeku, cvjetnoj manifestaciji edukativnog, kulturnog, ali i izložbenog karaktera. Nekoliko stotina građana uskrsni ponedjeljak proveli su u Bribiru, u dobrom društvu i uz ukusne zalogaje na drugom po redu festivalu Bribirskog prisnaca. Prisnac je obilježio živote svih Bribiraca, proteže se kroz sve naše važne događaje od slavlja i rođenja do tugovanja i ispraćaja voljenih, od manifestacija, rođendana i vjenčanja. Na ovom jedinstvenom jelu od svega nekoliko sastojaka koje uglavnom uvijek imamo u kuhinji, odrasle su generacije, a receptura se prenosila s koljena na koljeno. Mene je moja mama naučila kako se dela prisnac i uvijek smo delale skupa. I obavezno smo delale na valazanjici, jer valazanjici ostane malo duže frižak. Znači, lazanjica greje brašno, sol, zamisli se savorun i malo ulagre. Razvuče se, stavi se vatacu, unutra se stavi smjesa i onda se to speče. Uz bribirski prisnac odrastao je i poznati hrvatski šef koji je ovo tradicionalno jelo uz male izmjene pripremao posjetiteljima festivala. Tako da smo danas napravili jednu malu drugu varijantu. Nismo radili tijesto za kruh, nego sam napravio krumpirovo tijesto i sve sastojke koje idu u bribirski prisnac stavio u tijesto. I napravili smo jedne arancine, pohali smo i normalno, za Uskrs ima jaja, jaja je ostalo malo više u frižderu, napravio sam jedan holandez umak, tako da se obloži jedna masnoća i evo, holandez umak i bribirski prisnac, ali u jednom epohanom arancinu. No da ova delicija ne bi ostala poznata samo Bribircima, prošle godine krenulo se s novom proljetnom manifestacijom kako bi u ovom jelu mogli uživati i ostali. Znamo ča prisnac znači za nas Bribirce, pa evo
evo upravo iz tog razloga što se s njim zapravo rađamo, sve fešte održavamo, ispraćamo svoje voljene, upravo iz tog razloga rodila se ideja da organiziramo ovaj festival Bribirskog prsnaca u čast našem prsnacu sa ciljem promocije prsnaca, znači da se pročuje glas o njegovoj nutricionističkoj vrijednosti. Promocija Bribirskog prsnaca zadaća je i aktualne kraljice Riječkog karnevala, Bribirke Sare Đukić. Naravno, prsnac je dio naše tradicije, to se ne može izbjeći, znači to je ono čim se rodiš, to je jednostavno dio naše jedinstvo i naša dika i ponos. A što se tiče Kirci Bribirci, svakako sve delamo skupa smo ga ispekli, kako sam ja dobila titulu, tako smo dobili prsnac. Evo vidim polako nestaje tamo sa pijata. Pribirski prsnac našao je svoje mjesto i u knjizi recepata Skal Internationala, jedna od najvećih međunarodnih turističkih organizacija. Frankopanski Uskrs u kaštelu grada Grobnika započeo je izložbom pisanica i kreativnom dječjom radionicom. Krenuli smo sa izradom zečeva iz kolaža, što je radionica prilagođena svim uzrastima. Kao što možete vidjeti, imamo djecu od 3 godine pa do 10-12 godina. Nakon toga ih vodimo na izložbu pisanica, koje su isto tako raznim tehnikama izrađene, karakteristične za više krajeva naše države. Znači, malo kreative dok se ne upuste, imat ćemo kviz znanja, borba između Turopoljaca, jer ih je dosta iz Velike Gorice i Grobnića, na baština, malo da vidimo di su. Izložbu pisanica koje su uz pomoć voditeljica izradila djeca moguće je pogledati do sljedeće nedjelje. Pa s obzirom da sad već jesmo dosta ispraksirani u tim dječjim igrama, igri, samo jedno 2 tjedna smo se trudili i oko pisanica, tamo su i mali drveni pilići, više možda ja to Angry Birdsa. 35 mališana okupilo se na interaktivnoj radionici koja se izvodi bez ikakvih tehnoloških pomagala. Iz radionice u radionicu nam je sve veći odaziv, jako vole kreativu, jako vole ovaj offline dio gdje su stvarno uvijek bez mobitela. Meni je super, ne znam što će slijediti, ali meni je baš bolje što radimo. Meni je zabavno kad radimo ove zečice i s flomasterima ih pokušavamo. Meni kad se družimo sad i pričamo i radimo. No, ovo je tek jedna od brojnih radionica koje općina Čavle organizira za djecu. Pa većinom gledamo vikendom kad smo slobodni, što više otići na te radionice. Danas smo bili u tim Fažinama, bila je potraga za uskršnim jajima. Nastavak uskršnjeg druženja, koje je danas skraćeno zbog kiše, najavljen je za sljedeću nedjelju kada će se otvoriti vrata kaštela i ugostiti rezanje šišara dugog 17 metara, a posjetitelji će ga moći i degustirati. Opatija već tradicionalno na uskrsni ponedjeljak ugošćuje oldtimere. Povratak u zlatno doba automobila uz dašak elegancije i nostalgije nije izostao ni danas, gdje je na Slatini izloženo više od 50 oldtimera. Okupimo ljude, okupimo aute, članove kluba i malo se družimo, pokažemo te aute, konačno ih malo izvadimo iz garaža. Organizator ove izložbe je Liburnija Classic Klub, koji broji 160 članova, a svima je zajedničko jedno. Uvijek su oni najžešći članovi koji su pravi oldtimeristi. Oni, pa sada snijeg pada, mi bi došli ovamo. Evo, nema popuštanja, ne. Među njima je i Anton, koji već 30 godina gaji ljubav prema oldtimerima. Imamo još 3 auta i jedan motor, tako da nisam ovo, ali s obzirom na vrijeme i štednju, da ih ne zmočimo, smo prišli sa najmanjim. Fiat 569 leto, isto koliko i 4 djecu. Imamo ih 4 i isto koliko i odgoj 4 djece. Ja sam došla evo s ovim plavim širokom. To je auto iz 78. godine. Mislim da ih ima jako malo u Hrvatskoj, jedinstveni su, lijepi su, sportski su, imaju liniju koja je i dan danas u trendu. A ovo je samo jedan u kolekciji Vesnine obitelji. Moj muž je autolimar, inače vrhunski majstor, i on to sam napravi, renovira i evo, rezultat toga je da imamo 5 oldtimera.
Da bi ovi vremešni automobili ostali u dobroj formi, vlasnici u njih ulažu mnogo vremena, truda, ali i novaca. Imamo svi nekog mehaničara koji održava te aute, ne? Menja ulje, pregledava kočnice. Auto mora biti siguran čim ide na cestu. A nije lako pronaći ni rezervne dijelove. Puno ovih automobila uopće ne postoji više dijelova. Onda se traže firme koje to ručno naprave. To je onda skupo, strašno skupo, ne? Tako da neki automobili stvarno imaju problema sa rezervnim dijelovima. Izložba poput ove idealna je prilika da ovi rijetki primjerci izađu iz garaža i pokažu svoje posebnosti. A pažnju su i ove godine plijenili pred brojnom publikom u Opatiji. Treću godinu za redom Kašetica Primorsko-goranska će sudjelovati na poljoprivrednom sajmu Agroterra Istra u Pazinu. Prepoznali smo ga kao hvale vrijednog, pogotovo proizvođači sa kojima surađujemo. Jedan od primarnih aktivnosti naše ustanove razvoj i promocije autohtonih proizvoda i uz naše proizvođače nastupit će i Kašetica Primorsko-goranska treći put ove godine. Sajam se održava idućeg vikenda od 5. do 7. travnja u sportskoj dvorani u Pazinu, te je već u svom trećem izdanju postao traženo mjesto za izlagače. Svake godine nekakvih 20% izlagača dođe na sajam više. To nas izuzetno veseli, stvarno onako logističke slatke brige što se tiče proširenja sajma, tako da je dvorana nekih 1500 kvadrata odavno bila rasprodana. Imamo i vanjski prostor na preko 5000 kvadrata gdje je i veliki vrtni centar i mehanizacija i sve ostalo što ide u poljoprivredu. Kašetica i izlagači iz Primorsko-goranske županije od prvog izdanja Agroterre sudjeluju na sajmu. Na sajmu će nastupiti dva proizvođača koji ovdje u Kašetici prodaju proizvode od lavande i jedan pčelar. Kašetica će uzeti i ostali dio asortimana koji imamo ovdje. Naravno da ne budemo konkurencije ostalima. Nešto ponudit ćemo jedinstveno, primjerice neku pivu iz naše Kašetice. Uzet ćemo par vrsta istog meda zaštićenog oznakom izvornosti. Sajam je podijeljen u dva dijela te nudi uoči proljetnih radova za svakog ponešto. U dvorani imamo od sitnih strojeva, od pila, kosilica i ostalog, pa sve do pršuta, sira, vina, prepoznatljivih stvari ove naše regije. A što se tiče vanjskog sadržaja, evo, rekli smo vrtni centri, ali i mehanizacija od one za profesionalce pa do hobi poljoprivrednika, taman sad u proljeće. Uz sajamski dio u popratnom sadržaju bit će predavanja Hrvatskog šumarskog instituta, veterinarske ambulante iz Pazina, te vezano uz dobivanje potpora za mlade poljoprivrednike. Pripremljen je i zanimljiv sadržaj za najmlađe. Imamo izložbu domaćih životinja. Kako je današnje vrijeme jako teško djeci predočiti kako izgleda pravi boškarin, kako čak izgleda ovca i koza, tako smo da smo odlučili evo, uz sajam na platovu, uz samu dvoranu, predstaviti te životinje koje će biti sva tri dana tamo. Biće tu i vožnja kočijom, zatim predstava za djecu domaće od malih nogu koja ima cilj zainteresirati djecu za domaću hranu već od vrtićke dobi. Tu smo na praktički pola sata, svi ste itekako dobro došli. Vrijeme će biti lijepo, pa jedan lijep izlet u centar Istre da nešto pogledate, kupite, probate nešto fino. Imamo i bogatu gastro ponudu, pa za svakog ponešto, kako se kaže. Na sajmu osim izlagača iz Istarske i Primorsko-goranske županije bit će izlagači iz cijele Hrvatske, Slovenije, Italije i Mađarske. Ulaz je za sve posjetitelje besplatan. U osnovnoj školi Vodnjan po prvi je puta obilježena noć kazališta za koju su program pripremili učenici ove škole, naravno uz pomoć svojih učitelja i učiteljica koji su u to uložili puno vremena i truda. Program je izveden u Vodnjanskoj zajednici Talijana gdje su učenici izveli 8 točaka od kojih su neke na hrvatskom, a neke na talijanskom jeziku. Želja nam je da djecu što više naučimo, u stvari oslobodimo u načinu glumljenja, što je nama, meni osobno i drugim učiteljicama jako važno. Pa nam je ovaj dan prigodan i odličan, pa ćemo u stvari započeti sa noć kazališta. Idejna začetnica ovog programa je Serena Bonasin, profesorica glazbene kulture u ovoj osnovnoj školi. Ideja je nastala tako što svake godine imamo božićne priredbe i završne po ljeti i ta djeca uvijek jako puno vježbaju, jako se trude, mjesecima rade na tim izvedbama i zapravo se nikad to ništa ne čuje i ne razume jer je uvijek masa ljudi, hrpa, mikrofoni jesu što jesu i nikad nisu u mogućnosti pokazati svoje znanje i to je meni zapravo
Smetalo mi je jer se njihov trud i rad nije vidio i došla sam do te ideje da bi stvorila noć kazališta kako bi oni mogli pokazati svoje umijeće. Evo, da samo za njih bude. Svojevrsnu monodramu o dječaku koji se nije baš najbolje spremio za ispit pripremio je Andrea Ferlin, učenik 7. razreda osnovne škole Vodnjan. Otkud ideja za ovom predstavom? To je, šta je to, monodrama? Da, to je monodrama i priča, mislim, bila ideja jer sad je vrijeme kad su prazniti škole, pa učitelji će nas doći vidjeti, onda da vidimo kako njihovi učenici se pripremaju za ispite i tako. Je bilo gušta raditi na tome? Da, jako, jako smiješno i isto vidim se neke pute u tom dječaku. Priču o jednom osebujnom liku u noći kazališta predstavio je Ivan Mošnja, učenik 6. razreda. Kako si se toga sjetio? To me učiteljica pitala da ako mogu naći, onda sam ja našla tu. Pročitao sam je i činila mi se da mi prepada. Je li bilo zabavno tijekom cijelog procesa? Je, da, jako. Osim noći kazališta, osnovna škola Vodnjan prošle je godine započela s projektom Talent Show koji se nastavlja i u budućnosti.